Ali ovo vam je ono što vam stalno govorim. On svoje diktatorske, faraonske, autoritarne osobine cijelo vrijeme projicira na druga. Cijeli okvir njegove kampanje, on je taj. Pazite, on brani hrvatsku demokraciju. On brani hrvatskog vojnika. Od koga? Od samog sebe. Od koga brani? Dakle, kršitelj Ustava, zlokobni kršitelj Ustava, koji je narušio sve političke vrijednosti u Hrvatskoj. Naša politička kultura sada se svodi na divljaštvo i primitivizam. Samo zahvaljujući njemu. Hrvatska, prije nego što on je postao greškom onih koji su povjerovali da je normalan, jer to mu je bio slogan, je izgledala potpuno drukčije. I nikada je izgledala ovako. Ja sam bio premijer i prije toga. Mi smo u poziciji da odgovaramo na divljaštvo, na nasilništvo, na agresiju, na kršenje Ustava, kidanje svih uzusa funkcioniranja. To je on pokidao, nisam ja. Ja sam bio osobno nazočan na zadnjem sastanku Vijeća za obranu, koji je bio tu, u Banskim dvorima, bio prije jedno 3 godine. Način na koji on tada tretirao, ondašnjeg načelnika glavnog stožera, gospodina Hranja, koji je ne znam čime izazvan, jedan vaš kolega rekao da je to neki stokholmski sindrom, sad postao neki savjetnik, pazite koga od svih SDP-a, valjda za obrambena pitanja, je bio nečuven, bio nedopustiv. Bio ispod svih razina kulturne komunikacije između institucija. Mi nismo privatne osobe tamo. Svako je tamo zato što nosi neki naslov zakonski da bude u sobi. To što smo mi tada pratili i vidjeli, to je bilo nešto strašno. Mi smo tada rekli, s ovim čovjekom mi nemamo više šta razgovarati. Vi to niste vidjeli i to ne znate. Ima dosta ljudi koji su bili na tom sastanku. Nakon toga mi više nemamo što s takvom osobom sjediti. I on je takav kakav je, štetan za hrvatsku demokraciju. Upravo je obrnuta stvar. Mi čuvamo hrvatsku demokraciju od njega. Mi čuvamo ustavni poredak od njega. Mi čuvamo načelnika glavnog stožera od njega. Mi čuvamo sada Hrvatski sabor od njega. Mi čuvamo hrvatsku reputaciju NATO od njega. Mi čuvamo hrvatsku reputaciju Europskoj uniji od njega. Da li će hrvatski narod progledati i vidjeti nešto što je svakome, ko zaista minimalno prati situaciju jasno, ja se nadam. Mislim da dolazi vrijeme potpunog razotkrivanja. Nema niko drugi koristi od ovoga osim Rusije, od onoga što on radi. Nitko. To je cijela bit. I da li on želi Hrvatsku van NATO-a? Pa neka kaže. Ako mu je to politički cilj, neka mu to bude dio kampanja i programa. Ako on može uvjeravati zajedno s Miljanićem, vidio sam neku njegovu izjavu u nekoj televiziji, da ćemo mi biti s ovim što participiramo u NATO aktivnosti, oni koji podupiru neku zaračenu stranu, ili možda ćemo mi postati zaračena strana. Pa imate pravno mišljenje, analizu cijeloga NATO-a, da je upravo to otklonjeno i da to nije nikakvo sudjelovanje u ratu. Dakle, ako su oni tako pametni, onda su ni jedini tako pametni na razini NATO-a. Pa oni koji hoće njih slušati, nek pridonose super poziciji Hrvatske u međunarodnim odnosima.